vidimo šta je snijeg, pada snježina, da. Molim? Treba se staviti na drugi sat i krivo vrijeme da zoveš. Molim? Šta većama, šta za nedelju? Dame i gospodo, dobro vam večer i dobrodošli na četvrtfinale PPZ Zagreb Intersa 2012. Pred nama su dva susreta. Danas ćemo susret Mihajla Južnog i Ivan Kavljevića, nakon toga stižu Marko Zbagatis i Ivan Dodik. Za prijatelje, on je Mišo. Tenis je počeo igrati sa 6 godina. Sa 13 godina bio je skupljač lopti na teniskom dvoboj Rusije i SAD-a u Moskvi i uspio nagovoriti Pete Samprasa, Jima Couriera i Toda Martina da se slikaju s njim. Nakon pobjeda salutira gledateljima držeći reket iznad glave. Nadamo se da nam to danas neće demonstrirati. Nećete pogriješiti ako ga nazovete filozofom jer je prije 3 mjeseca diplomirao filozofiju na Moskovskom sveučilištu. Dame i gospodo, Mihajl Južni! Prvi put u ruke je primio teniski reket sa 6 godina. Najviši je tenisač koji je ikada bio rangiran među 100 najboljih na svijetu. Suprug Alsi i njihova 4-mjesečna kćer Jada ostale su u Majamiju i jako mu nedostaju. Kaže da kćer raste tatinim stopama. Osim po razrednom servisu, poznat je i po duhovitim rečenicama na Twitteru. Najavio je izdavanje repa albuma, ali za sad je izašao samo s jednim singlom, baš sve, na kojem je surađivao s Baby Cooksom. Kaže da ima još materijala koji zbog eksplicitnosti sadržaja nije za široke mase. Dame i gospodo, pozdravimo Ivu Karlovića!